Zahvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji emisije Put srca. Evo u početku u najavi emisije Put srca kaže se kako ona promiče kulturu života, ljubavi i žrtve. Nekako od početka emisije željela sam s vama, dragi slušatelji, ne samo razmatrati o životima i primjerima obitelji i osoba s teškoćama i invaliditetom, nego u emisiji ugostiti i osobe koje nam svojim životom, izborima, vjerom, primjerom mogu biti poticaj i ohrabrenje. Danas je s nama stoga jedna mlada gošća, za sad najmlađa u emisiji, jedna naša župljanka. Ona se zove Marija Vasilj i prvo je dijete Viktora i Monike Vasilj, ima još jednoga brata i 6 sestara. Marija, iako još mlada, već ima interesantnu životnu priču. Pa najbolje da sve to potanko čujemo od nje same. Evo Marija, hvala ti što si došla u studio Radio Mira Međugorje i hvala ti što si odvojila vremena za nas. Puno hvala vama na pozivu. Pa na početku je ovo jedno pitanje ovako osobno. Kako je bilo odrastati u mnogočlanoj obitelji ovdje u Međugorju? Pa ja bih rekla da je odrastanje u mnogočlanoj obitelji nešto što je mene učinilo ono osobom koja sam danas. Ne bi bila ono što jesam da nisam odrasla u mnogobrojnoj obitelji. Kako sam najstarija, kao što ste rekli, to je od mene uvijek iziskivalo odgovornost. Trebala sam uvijek biti primjer i uzor svojoj mlađoj braći i sestrama. I to je od mene učinilo da uvijek budem pozorna na druge, na njihove potrebe, na njihove osjećaje i da budem podrška mojim roditeljima, pa onda i drugima s kojima se susrećem u životu. Mogli bi ovako reći skoro da te ova braća i sestre, mama i tata su te potpuno raširili, je? Raširili da... Pa da, ja bih to tako rekla. Mislim, nikad se ne volim uspoređivati, ali živimo s osobama koje su jedino dijete ili imaju samo jednoga brata ili sestru i on rekla bi da se vidi ta razlika. Ja sam pripremljenija, meni je lakše, jer ja već imam odgoj, socijalni odgoj od rođenja. Vidjela sam već puno profila, puno karaktera, puno različitih osoba samo odrastajući s mojim braćom i sestrama. Da, i braća i sestra su te u biti naučili da se različito pristupaš svakoj osobi. Da, da smo svi drugačiji. Iako imamo istu mamu, istog tatu, svaki jedan poseban svijet za sebe. Mm-hmm. Evo, išla si u osnovnu školu ovdje u Međugorju, u srednju školu si išla? Da, ovdje sam išla u osnovnu školu u Međugorju, a u srednju školu sam išla u Čitluk, u gimnaziju. Ali već i to tvoje srednjoškolsko obrazovanje nije bilo jednako kao kod druge djece. Što se dogodilo? Da, u pravu ste, nije bilo. 2 prve godine sam išla redovno tu u gimnaziju i u drugoj mojoj godini srednje sam aplicirala na stipendiju koju daje vlada Sjedinjenih Američkih Država za razmjenu učenika i dobila sam stipendiju, tako da sam 3. Razred srednje škole pohađala u Teksasu u Sjedinjenim Američkim Državama. I sad molim te, znači koliko si imala godina? Imala sam 17 godina kad sam otišla. Mm-hmm. I nije ti bilo strah napustiti kuću i zemlju ovdje i otići u nepoznatu Ameriku koju mi vidimo samo u filmovima? Pa nije, strah ne bi bila riječ kojom bi to opisala. Više je to bilo iščekivanje, uzbuđenje. Bila sam donekle svjesna da neće biti lako i da neće biti isto, ali sam se radovala jer sam znala da ću naučiti puno. I zaista je tako bilo. Nije bilo lako, bilo je težih situacija, ali isto bilo i lijepih iskustava i opet nešto što me učinilo onom osobom koja jesam danas. Mm-hmm. Možeš li konkretnije reći, recimo, gdje si u kojoj si obitelj došla, gdje si živjela, kako je škola tamo? Živjela sam u San Antonio, jedan veliki grad. Teksas je po sebi veliki, gradovi su veliki i puno stanovnika. Išla sam u veliku srednju školu koja je mnogostruko veća od ove koju sam pohađala ovdje. Živjela sam u jednoj također mnogobrojnoj obitelji. Imaju 7 djece. I pa opet, iako je to mnogobrojna obitelj, opet je drugačija od one moje kod kuće. I žive u drugoj kulturi, imaju
drugačiji način života. Isto su bili katolici, ali opet drugačije su imali organiziran život. Na primjer, evo konkretno, daj mi konkretne primjere, šta je tamo drugačije? Ne znam, njihov život je puno ubrzaniji, ne znam, mi ovdje sastanemo se za ručak, svi smo tu za ručak, imamo neke onako temelje u danu kad znamo da smo svi tu, provodimo neko vrijeme zajedno, dok oni puno vremena moraju provesti u autu, vozeći se od jednog mjesta na drugo i puno je teže imati te neke obiteljske stupove, iako se obitelj u kojoj sam ja bila uvijek u tome trudila, ali je puno teže. U školi? U školi puno drugačije. Škola je velika i ono, već je osjećaj da si samo jedan broj, da si samo još jedan od učenika. Ovdje kod nas opet ima svoje mane, jer svi ovdje naši profesori znaju tko ti je mama i tko ti je tata i tko ti je baka i tko ti je dedo, a tamo više imaš priliku da se iskažeš ti. Da te upoznaju baš tebe onakav kakav jesi, niko ne zna odakle si došao, šta je učila tvoja mama ili tvoj tata, gdje radi, nije to važno, nego ti imaš priliku pokazati ono što jesi. Način učenja tamo kakav je? Pa tamo je lakše je nego ovdje kod nas, ta srednja škola. Sad ne znam, evo koliko ti možeš sad kvalificirati kao gdje je bolje školovanje, ovdje kod nas ili tamo? Pa to je teško reći. Tamo bi rekla da su profesori teško je reći, jer ovisi od profesora do profesora, od nastavnika do nastavnika. Ali tamo sam ja osjetila da se odličnim učenicima posvećuje više pažnje i da im se daje poticaj da idu naprijed. Dok ovdje što sam iskusila da se događa kod nas je da se više posvećuje onima slabijima i da odlični onda ostanu u mjestu. Dobro, odličan si i to je to, nema. Ne stimulira se da idu odlični učenici idu naprijed, nego ono razred stoji na mjestu zbog onoga koji je slabiji. Jer se vuku ovi koji su slabiji. Da. I eto. Ne kažem da sad treba ostaviti slabije i posvetiti se odličnima, ali desekilibrija ima. To sam ja osjetila na svojoj koži, da nije bilo prostora za napredak i za nešto više. Misliš da si to u Americi dobila? Da, više nego ovdje u svakom slučaju. I kako bi bilo onda kad si se vratila? Vratila si se ovdje u četvrti razred? Da, ovdje sam završila srednju školu. Bilo je teško. Jer, eto, upravo to bilo je ono, vratiti se na staro kad si vidio da može bolje. Bilo mi je zbog tog teško, jer je ono, nije se puno tražilo neko, ovdje je kod nas sistem takav kakav je i onaj ima svojih puno prednosti, ali ono, ja sam vidjela neke bolje stvari tamo i onda mi je ovdje bilo teško. Ali to izdržala si tu četvrtu godinu, maturirala i sad je bila odluka za fakultet. Da. Tvoja mama kaže da si imala nekih nejasnoća, ali da si ti te svoje nejasnoće rješavala u molitvi, da si ono baš intenzivno molila Boga dok ti Bog nije jasno pokazao šta i kako treba. Pa evo, gdje te Bog odveo, mogli bi reći? Pa da, imala sam puno pitanja i puno sam se dvoumila, jer velika je to odluka sa 18-19 godina odlučiti šta bi radio cijeli svoj život. Mene je zanimalo puno stvari, sve mi je nekako bilo zanimljivo, pa mogla bi ovo, mogla bi ono, a šta ako je baš to, ali ipak bi mogla i to mi dobro ide. I onda našla sam se negdje u nedoumici šta sad. I tako da je, činilo mi se da je jedini pravi način moliti za Božju volju. Jer opet to najbolje zna gdje ćemo biti sretni. Mi mislimo da znamo, ali ne znamo. I na kraju sam se odlučila za nutricionizam i dijetetiku. I sad da biti studiraš nutricionizam i dijetetiku na sveučilištu Navara u Pamploni u Španjolskoj i živiš u studentskom domu koji pripada crkvenoj organizaciji Opus Dei. Evo, kako si ti ovdje iz male Hercegovine otkrila uopće ovo sveučilište u Španjolskoj? To mi pitanje često postavljaju.
jer ja mislim da sam zapravo na sveučilištu Navara prva iz Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Htjela sam, znači, nutricionizam, to sam vidjela da je to put za mene. I htjela sam katoličko sveučilište. Mm-hmm. A kod nas ovdje nema katoličko. Nedavno je otvoreno u Zagrebu katoličko sveučilište, ja mislim, ali u tom trenutku ja sam htjela ići vani negdje u inostranstvo, iskušati svoje granice. Uvijek sam bila tako malo, ako može malo kompliciranije, mm-hmm, onda. Ja sam zaboravila reći isto ovo, kad si otišla u Ameriku na natječaj američke vlade, koliko vas je iz BiH išlo? Tada je davali su samo 12 stipendija za cijelu BiH. Znači, da, koliko se ljudi prijavilo? Bilo je prijavljenih 350-400. Mm-hmm. I ti si prošla među tih 12. Jesam prošla. Okay. To je bila digresija, čisto, dragi slušatelji, da vidite kako je Marija nije samo tako otišla u Ameriku, nego da je to stvarno bio jedan natječaj i stvarno jedan pokazatelj kvalitete, da su i oni prepoznali kvalitetu u Mariji. Ok, vraćamo se sad, znači, na Španjolsku. Da, htjela sam katoličko sveučilište i da htjela sam da imaju nutricionizam, jer sam to htjela studirati. Onda sam počela tražiti, najviše to bilo preko interneta. Imali smo priče iskustava nekih obiteljskih prijatelja koji su djecu poslali u Rim na sveučilište Opus Adei, ali iz nekog razloga to nije meni zvučalo kao nešto što je za mene. Htjela sam nešto drugo, ne znam opet objasniti zašto nisam otišla u Rim kad smo od tamo već imali pozitivne priče. Ja kažem da je to bila Božja volja, on me je tamo htio. Ja sam eto preko interneta aplicirala za sveučilište u Navari i prihvatili su me. I budući da je privatno sveučilište, školovanje je skupo, i onda sam aplicirala za stipendiju. Hvala Bogu, dali su mi stipendiju i tako sam mogla otići studirati. Eto, sad sam već na drugoj godini. Mm-hmm. Dakle, ako ste shvatili, dragi slušatelji, ovo je Marija sve sama napravila preko interneta. Evo, pošto poznajem njezinu mamu, znam da se njezina mama samo čudila. A evo, i mi se čudimo s Marijom, i dok se čudimo, poslušat ćemo jedan glazbeni broj. Un amor. Un amor vivir llorando y me decía las palabras de Dios llorando por ti. Un amor vivió llorando y atormentado las palabras de Dios. Para allá vivir junto a ti, me enamoré allá de ti, ya sin tus besos yo no puedo vivir recordado. Ay, para allá vivir junto a ti, me enamoré allá de ti, ya sin tus besos yo no puedo vivir recordado. Yo quisiera un para tenderlo un amor y saber que me quería y atormentarlo las palabras de Dios llorando.
Para ya vivir junto a ti, me enamoré allá de ti. Ya sin tus besos yo no puedo, vivir el recordado. Ay, para ya vivir junto a ti, me enamoré allá de ti. Ya sin tus besos yo no puedo, vivir el recordado. Ay, lo la, la, lo la. Dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiju Put srca. Razgovaramo sa Marijom Vasilj, studenticom druge godine nutricionizma i dijetetike na sveučilištu Navara u Pamploni u Španjolskoj. A kao što sam rekla prije, Marija je naša župljanka, rođena ovdje u Međugorju, i evo slušamo kako je ona iz malog Međugorja dospjela na ovo veliko i poznato sveučilište. Naravno, na sveučilištu u Španjolskoj se govori španjolski, a ti si odavdje otišla sa dobrim poznavanjem hrvatskog i engleskog jezika. Pa kako je bilo sa španjolskim i kako uopće evo sad ide ovaj tvoj studentski dan? Da, nisam govorila španjolski kad sam otišla. Jedna gospođa iz Meksika mi je dala par sati španjolskog čisto da bi znala osnovno, da bi se mogla sporazumjeti u prvim nekim osnovnim razgovorima, ali to je bilo stvarno minimalno znanje. Naučila sam španjolski kad sam tamo došla. To je bilo ono, uključiti se u sve razgovore, u kulturu, slušati. Najprije sam slušala. Jako brzo govore i puno govore i govore svi u glas, tako da je najprije prvih par tjedana bilo ono samo sjesti, slušati, promatrati, ono svaku desetu riječ sam razumjela, pa bi onda ih zaustavila, pitala, a šta si sad to rekao ili rekla, ponovi mi kako se to kaže na engleskom, malo pomalo, ali tako je išlo. Ono, u biti engleski ti je puno pomogao, jer mogla si komunicirati engleski, španjolski. Bilo je osoba uvijek koje su znale engleski ili koje su natucale malo engleskog, pa onda ono, nađe se neki zajednički jezik. Na predavanjima iz početka puno mi je pomoglo što sam u gimnaziji učila latinski, mm-hmm. i prije sam također učila talijanski, mm-hmm. onda ima dosta toga, ima dosta sličnosti i kako je nutricionizam prirodna znanost, onda dijelovi ljudskog tijela, puno toga je na latinskom, ima latinske korijene, onda su mi stvari zvučale poznato, a riječi koje nisam znala na početku sam zapisivala, pa bi onda došla kući i riječniki, mm-hmm. i onda bi tako učila malo, mm-hmm. pomalo. Dobila si i ovaj studentski dom Opus Dei, to je također jedan katolički studentski dom. Kako je do toga došlo? Pa slično kao i sa sveučilištem, preko interneta sve, onaj, vidjela sam, tražila sam tamo koje imaju opcije za studente, za smještaj, i na web stranici sveučilišta bili su ponuđeni njihovi studentski domovi. I onda sam ja odabrala dva koja su mi se činila najbolja jer su bila na kampusu, ali nisam dobila nijedan od ta dva. Dobila sam neki treći, moj dom se zove Aldaz, i opet je bila Božja ruka, jer sad kad bi mogla se vratiti vrijeme i promijeniti moj dom, nikad ne bi promijenila, opet bi išla u isti. To je jedan od manjih domova, 60 nas je, cure smo, i kao što ste rekli, dom je Opusa Dei, gdje svaki dan imamo misu, krunicu, subotom imamo meditaciju, klanjanje. Imamo razne kulturne događaje, svaki dan poslije ručka zajedno sjednemo, pričamo o danu, pijemo kavu, znači pravi dom u smislu kod kuće, a ne neka rezidencija gdje dođeš, jedeš, spavaš i onda opet ideš. Mm-hmm. Kako je s izlascima? Obično mladi ljudi izbjegavaju domove jer se boje restrikcije izlazaka. Pa je, na prvu prestraši malo ta satnica i ono da će vas neko kontrolirati koliko ćete vi izaći ili ne.
Ali to je samo na početku, barem iz mog iskustva. Poslije vidiš smisao svega, jer došao si na sveučilište i u taj dom zato što želiš završiti faks, želiš naučiti nešto, pripremiti se za budućnost, i ako ćemo izlaziti svaki vikend do 5 ujutro, pa neće baš to tako lako ići. Tako da sve ima svoj smisao. Kako su restrikcije kod vas? Kod nas su recimo tijekom tjedna, od ponedjeljka do četvrtka, u 10:30 se zaključavaju vrata. Petkom je recimo do 12, subotom 1:15 ili 2:15, ovisno od toga na kojoj si godini. Prva godina ima do 1:15, a mi malo starije do 2:15 ujutro. Dobro. Što bi rekla, recimo, evo, imala si već, iako mlada, ali puno tih nekih životnih odluka i putovanja, je li ti tvoja, je li ti puno značila podrška obitelji u svemu tome? Pa je, naravno. Mislim, od uvijek su moji roditelji bili ti koji su nastojali prenijeti to da su iskustva važnija od stvari. I da sve ima neku vrijednost, da je za sve netko radio, u ovom slučaju moj otac, da ništa ne pada s neba i da sve trebamo cijeniti. Tako da sam se ja uvijek odlučivala više za putovanja, iskustva, upoznavanje osoba nego za stvari. I onda kad sam trebala birati fakultet, nije im bilo lako da ću ja 4 godine provesti izvan kuće, na nekom fakultetu, u nekoj državi u kojoj oni nikad nisu bili. Ali su vidjeli da ja idem s pravom nakanom, da ne idem zato što samo da pobjegnem od njih ili od braća i sestara, ili samo zato da se dobro provedem, nego sam išla s nakanom da učim i da naučim i da idem na najbolji mogući fakultet za nutricionizam koji sam našla. I da duhovno rastem, jer je to katoličko sveučilište. Tako da su me podržali jer su vidjeli da je to ono što će mene ispuniti, da je to ono najbolje za mene. Znači, uvijek su bili nesebični. Koliko ti je vjera pomogla, evo, u donošenju svih tih tvojih za sad, evo, životnih odluka? Pa neizmjerno. U svim mojim odlukama bila je vjera i molitva. Sad si u Međugorju ne na odmoru, ne zato da bi posjetila svoju obitelj, nego u biti djevojke iz doma su te zamolile da im organiziraš hodočašće u Međugorje, tako da si ti s njih 20-ak, jel tako, došla na hodočašće ovdje. Pa evo, kako se to dogodilo, odakle ta želja i kako je hodočašće teče? Pa već od prošle godine kad sam stigla u dom, kako su djevojke saznavale odakle sam, da sam iz Međugorja, stizala su razna pitanja, neke su, par njih je već bilo u Međugorju, pa onda dojmovi, i druge koje nisu bile htjele su ići, tako da od prošle godine ima zainteresiranih. To su znači isto djevojke iz različitih dijelova svijeta? Da, ima nas iz Latinske Amerike, iz Europe, Španjolske, svih dijelova Španjolske, imamo dvije iz Filipina, čak, da, cure iz cijelog svijeta. I tako da su stalno je bilo pitanja i osjetila sam da postoji ta želja da žele doći. I eto, to me je nagnalo da im organiziram ovo hodočašće, jer nije meni, pošto sam odavde i poznajem ljude i moj otac poznaje ljude ovdje, nije bilo teško. A znam da bi njima puno značilo, i tako da smo organizirali ovo kratko hodočašće i opet Gospa ih je zvala. Ja sam tu bila samo alat, instrument u njenim rukama. I dragi slušatelji, ako se pitate zašto je ovih dana ovako sunčano vrijeme, a prognozirali su kišu, razlog vam je što su upravo ove djevojke molile za lijepo vrijeme da bude tokom njihova hodočašća, ili tako? Tako je. Htjele smo ići na brdo, barem jedan put, ali uspjeli smo ići čak 2 puta, jer eto, Gospa nas baš voli, baš nas prati. Šta djevojke kaže, ovo neki dojmovi? Oduševljene su na svako svjedočanstvo koje su čule, i kad su slušale našu vodičku Filku, nemaju riječi, jer sve se slaže. Ja sam i mogla svojim možda primjerom, životom i nekim s malo riječi reći što je to što mi ovdje živimo, i
i čemu svjedočimo, ali tek kad čovjek dođe i otvori srce, onda može zaista iskusiti Međugorje. Vidim da je to ono što se njima događa, jer su došle bez predrasuda, otvorena srca Gospi. Mm-hmm. Tako da ono, samo osmijesi. Mm-hmm. I zahvale, neprestalno zahvaljuju. Mm-hmm, super. Evo, približili smo se kraju emisije, pa ovako, imaš li ti, evo, što bi ti poručila svojim mladima, evo ovdje koji žive u Međugorju, u BiH, slušateljima koji nas slušaju? Pa, poruka moja koju sam ja, mislim, ono, ja sam mlada i nemam puno nešto sad za nekoga poučiti, dati savjet, ali ono što sam ja vidjela kod sebe u svom životu je da je najbolje uvijek pitati Gospodina što on ima u planu za nas, jer on najbolje zna, on ima uvijek na umu našu sreću i samo treba tražiti i pitati ga. Eto, dragi slušatelji, su vam preljepim zaključkom, preljepom misli doista pitati Gospodina, tražiti njegovu volju za naš život. Ja vas iskreno pozdravljam, želim vam svaki blagoslov, nadam se da ste uživali. Hvala ti, Marija, hvala i našem tonskom realizatoru Mariju Komadini. S vama je bila urednica i voditeljica Paula Tomić. Do sljedeće emisije, evo, tražimo Božju volju.